U današnjoj emisiji radimo rekonstrukciju Isusovog suđenja. Vidit ćemo tešku nepravdu koja mu je načinjena prilikom 6 suđenja koje je tog kobnog petka proživio. Silom ga se i sudom riješiše. Tko se brine za njegovu sudbinu? Da, i zemlje živih ukloniše njega, za grijehe naroda njegova nasmrt ga izbiše. I kao što vidite, i proročanstvo je čak nagovijestilo da će ga se riješiti sudom, nasilnim sudom, dakle teškom povredom ljudskih prava. Tako da ćemo otvoriti Sveto pismo i vidjeti kako je došlo do toga. Upoznat ćemo se sa 6 suđenja, zato ostanite sa mnom. Dobrodošli na YouTube kanal Biblija na dlanu. Ja sam Dario Kovačević i moja želja je da ovo Sveto pismo bude u vašim rukama kako biste mogli provjeriti ono što proučavamo i kako biste mogli uživati u duhovnoj hrani svakog dana osobno. Tako da javite se na ovaj mail, napišite svoje ime i prezime, adresu i broj telefona i poslat ću vam Sveto pismo, šaljem u ove zemlje i sve će biti besplatno, tako da nemate brige, samo se javite. A idemo mi sada na našu temu. Moramo znati da su Židovi mogli ubiti Isusa. Mogli su ga kamenovati, ali bi onda oni bili u teškom problemu. Zato što je narod jako volio i simpatizirao Isusa i upravo zbog toga su ga morali osuditi u tajnosti. Upravo zbog toga im je Juda i pomogao pronaći Isusa, jer u javnosti ga nisu mogli niti uhvatiti. Narod bi se pobunio i oni bi izgubili i kredibilitet. I zato je bilo vrlo važno osuditi ga od strane rimske vlasti, da imaju rimski pečat, da oni nisu krivi za njegovu smrt. I zato će ga tajnom četom uhvatiti i krenut će ta tortura, pa pogledajmo kako to izgleda. A četa, zapovjednik i sluge židovske uhvatiše Isusa i svezaše ga i odvedoše ga najprije Kani, jer je bio ta Kajifi koji je bio veliki svećenik one godine. I prva lokacija suđenja je bila kod Ane. I vidite kakva je ovo tek nepravda. Ana uopće nema nikakve ovlasti. Veliki svećenici uopće nisu niti bili nazočni na nikakvim suđenjima, a oni ga odvode kod Ane, jer on je sve konce, financijske konce držao u Jeruzalemu. Njega je pogodilo isključivo Isusovo ponašanje u hramu kada mu je pokvario posao, rastiravši one trgovce i osudivši izrabljivanje naroda. I zato ga je htio osobno ispitati i vidjeti s kim ima posla. Međutim, ovdje se krši još jedno veoma važno načelo. Suđenja nikad nisu bila po noći u mraku i zato Isus kaže sljedeće. Isus mu odgovori, ja sam javno govorio svijetu. Uvijek sam naučavao u sinagogi i u hramu gdje se skupljaju svi Židovi. Ništa nisam u tajnosti govorio. I vidite, ovim je zapravo opalio pljusku Ani za ovaj čin i zato je i dobio pljusku od vojnika. Na te njegove riječi, jedan od nazočnih slugu pljusne Isusa govoreći, tako li odgovaraš velikom svećeniku? I na tom suđenju Isus je šutio, ništa nisu mogli utanačiti i zato ga se vezanog odvode kod Kajife. Ana ga zatim posla svezana Kajifi, velikom svećeniku. Dakle, kod Kajife slijedi drugo suđenje. A glavari svećenički i cijelo vijeće tražili su kako lažno svjedočanstvo protiv Isusa da bi ga mogli pogubiti. Oni su tražili u njegovim riječima, u njegovim izjavama, tražili su inspiraciju kako bi ga mogli optužiti za smrt i to pred Rimljanima. I zato su koristili i lažne svjedoke, lažna svjedočanstva. A vidite, na suđenju svatko ima pravo na unakrsno ispitivanje. Isto tako se svjedočanstva svjedoka trebaju podudarati, što ovdje nije bio slučaj. Ali njima je onako bilo u interesu da nađu neku optužnicu. A vidite, Isus cijelo vrijeme šuti, on je mudro šutio, jer šta god je rekao, oni bi to iskoristili protiv njega.
I u konačnici, veliki svećenik Kajifa ništa drugom ne preostaje nego da direktno sada kaže sljedeće. Isus je šutio, reče mu veliki svećenik, zaklinjem te Bogom živim, kaži nam jesi li ti Krist, sin Božji. Reče mu Isus, ti kaza, što više kaže vam, oce ćete gledati sina čovječega gdje sjedi s desna sile i dolazi na oblacima nebeskim. Na to veliki svećenik razdire haljine svoje govoreći pohulio je, što nam treba još svedoci? Evo sad ste čuli hulu. U starom zavjetu svećeniku nije bilo dopušteno trgati haljine i na taj način pokazivati svoje snebivanje. Ali Kajifa to čini. Isusa vode na sljedeće suđenje. Evo treće suđenje. Kad osvanu dan skupiše se starješina narodne, glavari svećenički i knježnici i dadoše ga odvesti u svoju skupštinu. Oni rekoše, ako si ti Krist, reci nam. E vidite, sada su oni okupili Sinedrion, dakle vijeće, skupštinu i sada rano ujutro oni imaju suđenje da utanače ono što su u toku noći čuli da to Isus ponovi. E vidite, nikad suđenja nisu bila na dan pripreme kada je Pasha, to tad nije bilo nikada, međutim oni to upravo čine. I ponavljaju optužbu od onu što su čuli te noći. Tada rekoše svi, ti si dakle sin Božji? On odgovori, da, ja sam to. Tada povikaše, što trebamo još svjedočanstvo? Jer sami čusmo iz vlastitih usta njegovih. I tada se diže sva skupština i dade ga odvesti k Pilatu. Kao što vidite, jednoglasno su ga optužili. Svi oni koji su bili tada pozvani, jer nisu bili svi pozvani na to suđenje, samo određeni. Primjerice, Nikodem nije bio pozvan, a on je bio član velikog vijeća Sinedriona. No, oni ga sada odvode k Pilatu. I to je četvrto suđenje. Kaže ovako, koju tužbu iznosite na ovog čovjeka? Odgovoriše mu, kada on ne bi bio zločinac, ne bismo ga bili predali tebi. Pilata zanima optužnica. Zbog čega je Isus optužen? On gleda to lice i on je mogao prepoznati mnoge razbojnike i zločince, ali na Isusovom licu nije vidio krivice. I zato pita, koja je optužba? I sad pazite ovo. Nađo smo da ovaj buni narod naš, da zabranjuje plaćati porez caru i izdaje se za Krista kralja. E to su sve optužbe koje se tiču rimskih prava zbog kojih je Isus trebao biti optužen. Vidite kako su i oni izmijenili priču. I sada ide Pilat utanačiti da li je to točno za što ga oni optužuju. I u međusobnom razgovoru on apsolutno vidi Isusovu nevinost, dakle bez krivice. I kad je Pilat čuo da je Isus iz Galileje, pala mu je na pamet jedna ideja. Kad doznade da je iz područja Herodova, posla ga Herodu koji je onih dana također boravio u Jeruzalemu. Isus ide na peto suđenje. I sada Isus dolazi pred Heroda. A kad Herod ugleda Isusa, veoma se obradovao jer ga je odavno htio vidjeti, zato što je mnogo slušao o njemu te se nadao vidjeti kako čini neki znak ili neko čudo. I mnogima ga je riječima ispitivao, no on mu ništa ne odgovori. A veliko svećenici i književnici stajehu on je žestoko ga optužujući. A Herod ga zajedno sa svojim vojskom prezre i naruga mu se. Zaugurnu ga sjajnom haljinom te ga posla natrag Pilatu. I sad pazite sljedeće. I toga dana i Pilat i Herod posadoše prijatelji jedan s drugim. Prije naime međusobno bijahu u neprijateljstvu. I Saduceji i Farizeji su bili u neprijateljstvu, ali vidite da su se i oni ujedinili radi višeg cilja. To da naslutiti da zlo se jako brzo ujedini protiv istine, protiv dobra. I vidite da su zajedničkim naporima išli istisnuti istinu, odnosno Isusa. I sad nas to vraća kod Pilata, jer tamo je konačno šesto suđenje. Dolaze pred Pilata i sad Pilat ni manje ni više o njima otvoreno kaže, ljudi moji, ja na njemu ne nalazim krivice. Rekavši to, opet iziđe pred Židove i reče im, ja ne nalazim na njemu nikakve krivice, a u vas je običaj da vam paski nekoga pustim. Hoćete li dakle da vam pustim kralja židovskog? Povikaše na to opet, ne toga, nego Barabu. A Baraba bijaše razbojnik. I prije konačne presude, Pilat je još dobio potvrdu od svoje žene. Žena mu je rekla, ja sam noćas sanjala da je to pravednik. Nemoj se miješati u stvar tog pravednika, pusti ga.
I Pilat, unatoč tome što je osvjedočen da je Isus nevin, da je bez krivice, vidite kakva nepravda. Čovjeka bez krivice, on je osudio zbog teškog presinga, mobinga židova koji su toliko navalili da on se tom pritisku nije mogao oduprijeti. I on ga osuđuje. I toga dana zapravo Isus dobija križ koji je bio namijenjen Barabi. A Baraba ide slobodan sada po gradu i šeta Jeruzalemom. I dragi moji, upravo ovdje vidim sliku evanđelja i razlog zbog čega je Isus ovo sve podnio. Isus je to sve podnio da dođe do razmjene, da dođe do promjene sudbine onih koji su okrivljeni pred Bogom. Ti možeš isto tako hodati slobodan, čist i možeš jednog dana hodati Jeruzalemom zato što je Isus ponio tvoj križ. Isus je došao upravo zbog tebe da tvoju sudbinu promijeni i svu ovu torturu, muku i ovo suđenje i nepravdu on je i prošao, kao što smo rekli u prvom retku, radi naroda njegova izbiše ga na smrt. I zato će Pavle reći sljedeće. Njega koji nije poznao grijeha učini za nas grijehom da mi postanemo pravda Božja u njemu. Dolazi do promjene. Mi koji smo grešnici dobijemo Kristovu pravdu i sada možemo stajati pred Bogom. Možemo hodati u Jeruzalemu u budućnosti jer nas je Krist otkupio. Mi smo očišćeni. Netko je umro umjesto nas. I vidite, to je Božja ljubav. To je razlog zbog čega je Isus nepravdu ovu šutke istrpio iz ljubavi prema tebi i meni. I vjerujem da će vas ova istina razgaliti i dati vam novi smisao u životu. Neka vas sve Bog blagoslovi, a mi se vidimo u sljedećoj emisiji.